Ljubitelji prirode, dobrodošli. Danas novi vrh, vrh 10 po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza, Vis, Moslavačka gora. Znači, danas idemo na vrh Vis u Moslavačkoj gori. Početak se nalazi pokraj mjesta Podgarić u Bjelovarsko-Bilogorskoj županiji. Nakon toga idemo Stari grad Garićgrad, najviši vrh Moslavačke gore Humka i posljednje odredište, vrh Vis, 444 metra, kontrolna točka, Hrvatski planinarski savez, Hrvatska planinarska obilaznica, znači kontrolna točka. Tu uzimamo žig. I još ćemo malo produžiti do Bele crkve, to smo vidjeli na karti, da se nalazi tamo neka znamenitost, Bela crkva, pa ćemo to pokušati pronaći. Evo, to je znači plan za danas. Sam vrh Vis se nalazi u Sisačko-Moslavačkoj županiji, što je logički Moslavačka gora, znači Sisačko-Moslavačka županija. Vrijeme je druga polovica ljeta, znači druga polovica osmog mjeseca, znači još malo traje ljeto. Očekujemo sunčano, ne znam, nadam se predivnim pogodima. Garić grad bi trebao biti također lijep, Stari grad, ruševine. Uzet ćemo 3 litre vode jer je udaljenost dosta velika. I to je to. Znači vrh 10 Vis. Da vidimo rutu, kao i inače. Tu smo, planirana ruta, evo ga da vidimo. Znači, krećemo pokraj mjesta Podgarić. Evo vidite Podgarić, znači tu ćemo negdje krenuti. Evo tu, ovdje se izgleda ide prema Garić grad, Stari grad, Garić grad, znači tu ćemo se parkirati kod tog raskrižja. Evo. I onda idemo Humka, ne znam šta je to, vidjet ćemo. Znači idemo do Humke, do vrha Vis, malo produžimo, jer ovdje je navodno do Bele crkve, tu bi vjerojatno i pogled neki trebao biti, ne znam, vidjet ćemo. I vraćamo se opet istim putem, posjetit ćemo Garić grad, Humku, Vis, Bela crkva, evo, više destinacija, evo, kod Podgarića. Znači, Vis 444 metra. Očekivano vrijeme hoda 3 sata i 13 minuta. Znači, odabrali smo poprilično dugu rutu, 11,6 km, 220 metara uspona. Znači, ima nešto uspona, ali ne bi trebalo biti preteško. Vidite, Garić grad. Humka je vrh izgleda, neki Vis vrh, Bela crkva, ruševina. Staza, planinarski put 194 metra, neki standardni put 9,17 km, cesta 2,19 km. Profil uspona, evo ga ovdje, ovdje imamo do 11%, znači neki manji uspon, ravno, još manji uspon, ravno, lagano spuštanje. Znači, nema čak ni crvenih dijelova, ovo je najveći uspon, 11%, znači trebalo bi biti lagano. Od vode uzet ćemo 3 litre vode, dosta je duga ipak ruta, znači dugo ćemo hodati. Topla ljetna odjeća, za sat još uvijek je ljeto i to je to, možemo krenuti da vidimo gdje smo to stigli. Stigli smo, parkirali smo se, evo ga. Ovdje se nalazi Garić grad, znači Podgarić. Evo ovdje gore, znači tu smo se parkirali. Evo, i sad pokrenemo ovim putem, asfaltiranim smo stigli. I sad pokrenemo aplikaciju za praćenje. I onda idemo ovuda. Idemo do Podgarića, da vidimo Stari grad i onda dalje. Vrh, Humka, i evo ga vidite, vrh Humka, 1 sat, Vis, 1 sat 40 minuta, evo to su naši ciljevi. A ovdje tamo se nalazi Podgarić.
Stari grad, Garičgrad. Znači sad idemo tamo. Evo ga, samo da pokrenemo aplikaciju. Da vidite. Ćemo Slačka gora, vrh Vis. Navigation. Evo vidite, tu smo se sparkirali gotovo kod A znaka. To je to, pokrenuli smo navigaciju i sad idemo dalje. Tu smo, ulaz u Garičgrad. Evo vidite, tabla, pa da sad malo pogledamo Garičgrad. Evo ovdje se može parkirati. Kako smo se mi ovdje dolje parkirali, ali dobro. Pa sad da vidimo, ulazimo u Garičgrad. Da vidimo kako to izgleda iznutra. Preko drvenog mosta prolazimo, vidite. I tu smo Garičgrad. Evo ga. Obnavlja se. Krov. Znači, traju radovi na obnovi, vjerojatno. Obraslo bršljenom. Zidine su obrasle. Prvi ulaz. Idemo dalje. Tu je sve puno malih guštera. Vidite jednog. Opa. Evo, to je unutrašnjost Garičgrada. Ovdje je glavna kula. Idemo dalje istražiti. Malo da prođemo oko grada. Evo vidite koliko je to veliko. Garičgrad. Zidine. A ovdje je ona glavna kula. Da li postoji ulaz, možemo li unutra. Ko zna kud je ulaz. Vjerojatno voda, ljestvama se ulazi. Stavite ljestve i onda voda. To je moja pretpostavka. Ako znate više o ulazu u ovu kulu, napišite dolje u komentarima. Ja sam prvi put ovdje pa ne znam. Ne znam detalje. Okay, još da napravimo cijeli krug oko Garičgrada. Garičgrada. Ovo. Da, i to je cijeli kruh. Nema ulaza, ne vidim. Znači, vjerojatno ovuda ljestvama se ulazi. Kak drugče, ne znam. Ili nekud kroz zemlju. Тут смо стигли.
za ovu jamu. Vjerojatno nije. Evo ga, to je znači to, Garić grad. Ko pronađem ulaz, budem vam pokazao, ali evo, to je to. Pa sad se dalje vraćamo ovuda dolje i do vrha Humka. To je najviši vrh ovdje. I onda nakon toga vrh Vis, koji je jedna od kontrolnih točaka Hrvatskog planinarskog saveza. I Bela crkva nakon toga, kao što smo vidjeli na Komut ruti, i povratak. To je cilj za danas. Evo ga, pa vidimo se kod sljedeće zanimljivosti. Prva zanimljiva stvar, dolazimo do pitke vode, vidite. Natpis pitka voda ovdje uz cestu. I mislim da je to ovaj potok dolje. Čini mi se ko da ovdje desno, ako vidite, tu. Tu izvire. I onda dalje ide potok. Znači ovu se valjda spustimo i natočimo pitku vodu. Evo. I sad dalje nastavljamo po asfaltiranom putu. Pa malo ima tu i, ne, tu i tamo ponegde uspona, ali uglavnom je dosta ravno i uglavnom sve je asfaltirani put, asfaltirana cesta. Znači nije baš planinarenje, više je šetnja po asfaltiranom putu. Evo ga. Pa idemo sad dalje i ako naiđemo na sljedeću zanimljivu stvar, snimit ćemo. Dolazimo do raskrižja, ovdje asfaltirani put prestaje. Evo, tu je raskrižje, lijevo, ravno, i mi smo stigli ovim putem. Imamo i znakove. Garić grad 15 minuta desno, hotel Vila Garić i spomenik revoluciji desno. A mi idemo sad ovdje gore lijevo, prema vrhu Humka i prema vrhu Vis. I možete čak vidjeti ovdje na znaku, evo ga, Humka i Pavlinski samostan 1 sat, manastir Pršljan 2 sata, Vilenjak 1 sat i 15 minuta, ne vidim baš najbolje pročitati, ali evo. Vis 1 sat i 10 minuta. Znači sad idemo ovim putem. Evo ga. Dolazimo do još jednog raskrižja. Stigli smo ovim putem dolje. I vidite, ovdje dolazi jedan drugi put. I ide se ovdje desno. Evo i znaka. Vis i Humka desno ovim putem. Tako da sad idemo tu desno. Stigli smo do našeg drugog cilja, vrh Humka. Evo ga, ovdje se dalje ne može, odašiljači i veze, tu su, kao što vidite gore, nadam se da vidite ovuda, su odašiljači su gore. Evo ovdje je spomenik, relejni centar Humka, 15. rujna 1991. u borbenoj akciji od JNA oslobodili pripadnici policijske postaje i prve satnije ZNG-a Garešnica. Evo vidite, udruga. I znači tu sad vidite, tu gore su odašiljači, ali dalje ne možemo. Evo ga. To je znači druga točka. Prvo je bio Garić grad, drugi cilj naš je vrh Humka. Evo. I sad nakon vrha Humka idemo, vraćamo se ovuda i idemo do vrha Vis, gdje je u biti kontrolna točka Hrvatskog planinarskog saveza. Evo, to je znači bila Humka. Šteta što je sam vrh ograđen, ali evo, to je to. Idemo dalje. Znači sad smo bili ispod odašiljača i sad smo stigli opet gore na put za vrh Vis. I ovdje se nalazi neki spomenik, pa idemo pogledati da se nalazi ovdje s gornje strane. E,
Evo spomenika. U ovom položaju 27. siječnja 1942. borci Moslavačkog partizanskog odreda razbili su prvu neprijateljsku ofenzivu na slobodnom teritoriju. Jači 20 puta neprijatelj. Evo ga, ovo je znači spomen ploča Moslavačkog partizanskog odreda. Evo ga. Tu je negdje vjerojatno najviša točka, kak se to meni čini, Humke. Evo ga. Vidite, sve su odašiljači i tako ograđeno. Odmah nakon Humke nalazi se evo i seizmološka postaja koju je postavilo Sveučilište u Zagrebu, Prirodoslovno-matematički fakultet. Evo, tu se znači nalazi seizmološka postaja. I sad odmah ovdje još malo dalje je nekakva kućica. Ne znam, je li to privatno odmorište ili planinarski dom ili utočište. Vidjet ćemo, idemo istražiti. Istražili smo i pronašli smo tablu. Radi se o logarnici. Vidite, Hrvatske šume, uprava šuma Zagreb, šumarija Kutina, logarnica Humka. Znači tu je logarnica Humka. Hrvatske šume. Evo vidite, mjesto za roštilj. Kupice. Ugodno, ugodno mjesto za druženje. Sad ne znam da li je samo za zaposlenike Hrvatskih šuma ili je i za javnost. Ne znam, ali vidite, lijepo je uređeno i ugodno mjesto. Znači, sad smo to istražili i idemo sad vidjeti sljedeći cilj, u biti naš glavni cilj. Vrh Vis, znači kontrolna točka Hrvatskog planinarskog saveza. Vrh Humka smo prošli, to je u biti najviši vrh Moslavačke gore. Evo, ovim putem idemo dalje. Dolazimo do hranilice za životinje na putu do vrha Vis. I nisam siguran, ali mislim da ovo piše Vis jedna minuta. Znači, tamo malo desno bi trebao biti vrh Vis. Evo vidite kazao. Humka 30 minuta, od tamo smo stigli. Kutinica 30 minuta, Vis, ja mislim da je jedna minuta. Znači ovdje tamo jedna minuta i vjerojatno smo na vrhu. Tananan, evo ga, stigli smo. Vrh Vis. Kontrolna točka Moslavačke gore. Evo ovdje se nalazi Žik. Ko pipa neka, a u biti nije, tu je Žik. Da vidimo rutu. Evo ga, ovdje na mobitelu imamo rutu. 6,47 km smo prošli, još imamo 5,96. 1 sat i 20 minuta vrijeme hoda. Evo profil uspona. Evo vidite, stigli smo do točke 3, Humka. Vis. Točka 2 je Humka, točka 3 Vis. Evo, ovdje gore je Garić grad. Evo tu. Još imamo jedino 4, Bela crkva i to je to. Evo vidite ga tu. Znači to je to, stigli smo do vrha Vis, sad uzmemo Žik. Vidim da se počinje otvarati prostor, pogled. Znači snimit ćemo i panoramu. I to je to, idemo onda nakon toga idemo do Bele crkve i povratak.
Evo, sad ja uzmem žig pa vidimo panoramu, znači sljedeća panorama. Nakon vrha Vis dolazimo do jedne visoravni i ovdje je blizu. I ovdje je najbolja panorama, sad ćete vidjeti predivna, predivna panorama. Vidite boje, zlatna, nebo, bez oblaka, zeleno, sunčano, toplo. Evo, Kutinska Petrokemija, ja mislim ovaj dim što se vidi, mislim da je to Kutinska Petrokemija. Pogled na Moslavinu, puno šume, malo naselja, znači to je krajolik prepun šuma. Mislim da su ono u daljini, šta vidite čak Slavonske gore, Psunj, Papuk, Krndija, na lijevoj strani, desnoj. Evo, tamo je pogled na Slavoniju vjerojatno. Vidite te boje, prijelazi, zlatna. Nebo. Predivno pejzaž. Evo vidite ovu sliku, predivno. Mi smo stigli ovim putem. Bijelo šta se vidi. Evo i to je. To mjesto je ovdje. I tu dolje bi trebala biti Bela crkva, pa ćemo ju potražiti. Da vidite još jednom u daljinu Slavoniju. I Petrokemija Kutina. To je znači panorama. Ljudi, ja tražim i tražim tu belu crkvu, ali ja ne znam pa di je to. Ako neko zna, nek komentira. Evo, to bi tu negdje trebalo biti. Vidite, pa točno smo. Evo, točno smo na toj četvorci. I tu je kao Bela crkva i to je kao ovdje. I ja tu vidim ostatke neke mreže za betoniranje. Evo, ali crkve i to na slici, ne znam da li je to tu, da li je to to. Šta se s tim događa, ne znam. Ako neko zna, nek napiše. Ali ja više ne mogu tražiti. Evo. Ja sam tu sve pretražio. I ja ne vidim te bele crkve. Evo ga. To vam je to, tak da vraćamo se ovud gore. Bele crkve nema. Ali tu smo na lokaciji. I to je to, povratak. I u povratku prolazimo pokraj vrha Vis. Evo tu. I nastavljamo dalje ovim putem do Humke, do najvišeg vrha Humke. Vraćamo se i pokraj najvišeg vrha Humke. Evo opet spomenik. I dalje nastavljamo do Garičgrada i do automobila. Opet smo stigli do asfalta. Znači sad još malo se tu spustimo po asfaltu i stigli smo. Evo vidite, Garić grad, 15 minuta. I još tome spuštanje. Evo ovim putem. Sve smo bliže. I evo nas, Moslavačka gora obiđena. Stigli smo do automobila. Kao i uvijek. I sada vidimo rutu, da zaustavimo. Da vidimo koliko smo prošli. Evo ga. Tu nam je ruta. Da vidimo, stop. Finish and save. Op, ovako, zaključao nam se mobitel. Za odključamo.
Yes. Skip. I to je to. Moslovačka gora, vrh Vis. 3 sata i 8 minuta, vrijeme hoda 13,5 km, 4,3 km na sat. Evo vidite rutu, Podgarić. Tu. Evo profil uspona, a ima mali uspon. Pa spuštanje, pa opet uspon. Zato jer je vrh je na ovom spuštanju u sredini. A da, nema se. 260 metara uspon. Evo ga, to je znači to. Vrh Vis, Moslovačka gora, vrh Humka. Evo ovdje Garić grad, Podgarić. Evo ga. Znači to je Moslovačka gora, regija 2, po klasifikaciji Planinarskog saveza Hrvatskog. Evo. Ako vam je video bio zanimljiv, ako ste uživali u predivnoj prirodi, u spomenicima, u starom gradu, u panorami, predivna panorama tamo nakon vrha Vis, onda lajkajte ovaj video, pretplatite se, možda ako imate koju kunu, viška, donirajte, skupljamo fond za južne hrvatske otoke da bi obišli sve hrvatske vrhove i to je to. Znači to vam je to, serijal Svi hrvatski vrhovi, pratite, imate i playlistu Sve vrhove. Pozdrav, uživajte u prirodi i vidimo se u sljedećem videu, pozdrav!